Smatrate li da ovo konspirira u nedelju provokacijom ili dobronamernom gestom? Pa ja se nadam da će Porfirije se pokloniti žrtvama Vukovara. Zabrinjavajuće su izjave njegove da su granice promjenjiva kategorija. Ne želim uopće niti pomisliti kako se to može protumačiti. Nadam se da će znati objasniti svoje riječi i da će prihvatiti da granice nisu promjenjiva kategorija. I da će isto tako smoći snage, hrabrosti, poštenja, pravednosti, pokloniti se žrtvama i poginulima u Vukovaru. Iz Beograda stižu vijesti da je odgođeno privremeno ročište četvorice pilota koje je danas trebalo početi na suđenje, i to za 16. studenja, ako se ne varam, što je uvijek vrlo osjetljivo razdoblje s obzirom na obljetnicu Vukovara u ovom slučaju dva dana kasnije. Kaže odvjetnik jednog od pilota da postoji opravdana bojazan da su ti piloti unaprijed osuđeni u Srbiji. Hrvatska po ničemu ne priznaje te optužnice, ali nije problem što je Srbija podignula optužnice, problem je što Hrvatska po tom pitanju nije ništa poduzimala, pa nam se to danas vraća kao bumerang, to je problem. Da je predsjednik vlade zauzeo jasan, čvrst stav zadnjih 5-6 godina, da je poštivao vijeće koje je trebalo jasno odrediti što je to točno Srbija napravila od zadanih zadataka da bi ušla uopće u Europsku uniju, mi danas ne bismo imali ovakvu situaciju. Popuštanje Srbiji je dovelo do ovoga da se Srbija doslovno nosili, pa će ona ići okolo optuživati Hrvate za domovinski rat. Dakle, postoje jasne stvari koje je Republika Srbija trebala napraviti. Jedna od stvari o kojoj mi trebamo otvoreno pričati je i ratna odšteta, definiranje gdje su naši nestali. Ništa od toga Srbija nije napravila. To ja očekujem od predsjednika vlade da konačno izgovori Vučiću i ostalima. Pomirenje, do pomirenja treba doći, ali se treba jasno na kraju izreći. Ne samo Vučić, nego i oni ljudi koji su danas partneri Andreju Plenkoviću u vladi. Tko je bio agresor? Tko je bio agresor u domovinskom ratu? Zbog koga su ubijani ljudi u Hrvatskoj? Ako ćemo govoriti istinu, iskreno, onda će doći do pomirenja. Premijer je očito trn u oku i dalje Dragan Kovačević i njegov dolazak na antikorupcijsko vijeće i sve ono što se najavljuje u budućnosti u tom kontekstu, pa vas naziva između ostalog Milanovićevim mališanima. Kako komentirate tu njegovu retoriku i... Pa ja bih molio predsjednika vlade da se malo uozbilji, jer kako je krenuo sa svim ovim paranojama, učinit će mi se da vidi doslovno i male zelene. A glede mališana, pa po meni su veći mališani oni koji nemaju pojma šta se događa u njihovim resorima. Mališani su ti koji ne razumiju i ne znaju. A po izjavama sada predsjednika vlade, ministar Banožić nije uopće znao da Rusi dolaze u tvrtku kojom upravlja njegovo ministarstvo. Pa evo, dragi ljudi, ako ne znate tko vam dolazi u tvrtke, tko sklapa s vašim tvrtkama posao, ako ste toliko nesposobni da to ne znate, pa dajte ostavke. Pa valjda će onda doći netko tko zna. Jer to tamo se pretvara u cirkus, ali cijela ova priča koju i spin koju pokušava nametnuti HDZ, predsjednik vlade, čisto odvraćanje pozornosti od kriminala i korupcije koja se danas događa u Hrvatskoj. Ali milijardu kuna ljudi nije tako lako zaboraviti. To treba predsjednik vlade shvatiti. Nisu ukrali milijun, nisu ukrali željezo. Sve su to oni do sad krali. A sad su ukrali milijardu. I onda će on doći i optuživati tamo neke ljude lažno i time odvraćati pozornost. Neće uspjeti. Oni kradu milijarde po državnim tvrtkama. I naravno da će postojati istražno povjerenstvo i naravno da to istražno povjerenstvo neće moći ugasiti i naravno da njihova mišljenja neće vrijediti, nego ih pozivam stvarno da budu pošteni, da izađu i kažu pošteno što se radi, što se radilo i da promijene konačnici ploču, a ne da vide male zelene kao svoju obranu.